Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Gledate nedjeljni dnevnik Vinkovačke televizije. U večerašnjem dnevniku pozornost pridajemo projektu Cross Start, čija je završna konferencija održana u Vukovaru. Upravo je ovaj projekt dokaz da se partnerstvo može puno učiniti, istaknuto je među ostalim. Više Hrvoje Niče. Nakon 14 mjeseci intenzivnih aktivnosti promoviranja koristi koje dobivamo s ulaskom u Europsku uniju, gdje je fokus bio na poljoprivrednicima, poduzetnicima i mlađoj populaciji, održavanjem završne konferencije, u Vukovaru je priveden kraju projekt Cross Start. Riječ je o projektu na kojem je sudjelovalo 14 partnera, a koji je financiran iz fonda IPA Info 2010. Delegacija Europske komisije godinama potiče razvoj civilnog društva u Hrvatskoj, no ovo je prvi projekt u kojem su kao partneri sudjelovali i mediji. Tri televizijske kuće su bile bez kojih mi i ove radijske kuće bez kojih mi ne bismo mogli toliko informacija dati građanima i primiti toliko informacija o njih. Isto tako oni su omogućili ono što je učinjeno da izgleda kao da je učinjeno najmanje dva puta. Izgledalo je kao da je učinjeno više struko, jer osim kvalitetnih informacija o EU događanjima, o europskim projektima koji su dobro provedeni, o našim projektima, aktivnostima, oni su isto tako razmjenjivali sadržaje, pa su neki sadržaji po nekoliko puta bili opetovani, tako da su stanovnici Slavonije imali uistinu mogućnost da se dobro informiraju, a isto tako, pošto je većina tih sadržaja bila interaktivnog karaktera, forme, imali su prilike da se i njihov glas čuje. Za pohvaliti je što smo uspjeli pridobiti i dobiti sredstva Europske unije za suradnju sa lokalnim partnerima, jer stanovnici Slavonije već zapravo od Domovinskog rata još uvijek imaju navadu slušati svoje lokalne radijske postaje i svoje televizije, i to je jedan prilog, jedna vrijednost koju svakako treba istaći. Posebnost ovog projekta svakako je sinergijski učinak proizašao iz zajedničkog djelovanja na području svih pet slavonskih županija, pa tako i na području Vukovarsko-srijemske, koja je jedina od jedinica lokalne samouprave izravno bila uključena u Cross Start projekt. Veseli me evo što je to jedno partnerstvo, osim aplikanta iz Slavonskog Broda kao nosioca Europskog doma Slavonski Brod, što su sve županije kroz partnerstvo i razvojne agencije i evo, iz naše županije Hrvatski radio Vukovar i razvojna agencija naša i Vinkovačka televizija, znači informiranje i razvoj agencije razvojne i županija naša sudjeluju u tom kao partner. Ovo je jedan dokaz, završetak i završena konferencija ove Cross Starta je dokaz da se može u partnerstvu, u zajedništvu raditi puno toga, i ovaj projekat će sigurno donijeti još jedan napredak u edukaciji ljudi, i ono što i sredstva informiranja i naše radne agencije i županije i ostali partneri mogu donijeti za bolji pripremu projekata, za bolju uklapanje u ponašanje Europske unije, i vjerujem da će današnja prezentacija projekta doprinijeti još više tome. Ovaj projekat ne završava sada, danas je konferencija završena, ali ovaj projekt se u praksi treba provoditi i sve više možemo davati i informirati i naše građanstvo i gospodarstvo, pogotovo i idućih mjeseci koji dolaze, a i u samim ulaskom u Europsku uniju, koji će se vjerojatno, najvjerojatnije i najsigurnije sam u to vjeren, dogoditi 1.7. Osim Vukovarsko-srijemske županije, svoj doprinos u ovom projektu dala je i agencija Hrast, koja je sudjelovala u pripremanju i provedbi aktivnosti educiranja građana o Europskoj uniji. Na području ostale četiri županije taj dio posla samostalno su odradile pripadajuće regionalne razvojne agencije. Predstavnici svih županija tako su analizirali učinke te ih predstavili javnosti. Održane su tri javne tribine gdje smo evo odmah sa početka zapravo projekta održali nama najvažniju javnu tribinu koja se odnosila na poglavlje pregovora 11,
poljoprivrede i ruralni razvoj, gdje smo dobili zapravo gospodina iz Ministarstva poljoprivrede, tadašnjega pomoćnika ministra, koji je bio i glavni pregovarač za poglavlje 11 poljoprivrede i ruralni razvoj i gdje je bilo zaista veliki broj sudionika te konferencije, preko 200 ljudi je bilo prisutno, gdje su poljoprivrednici jedno dva sata duže ostali postavljajući pitanja za ono što ih čeka s članstvom u Europskoj uniji. Nakon toga smo u sklopu Europskog tjedna imali održanu javnu tribinu poduzetništva u Europskoj uniji, gdje je današnja pomoćnica ministra, gospođa Dijana Bezjak iz Ministarstva poduzetništva i obrta, također održala javnu tribinu poduzetništva u EU, gdje je čak rezimirala još i državne potpore i sve ono što mogu, to smo imali održano u suradnji sa Hrvatskom gospodarskom komorom, Županijskom komorom Vukovar, tu u Vukovaru, gdje smo zapravo raspravili o tome što poduzetnike čeka i na što se trebaju bazirati u sklopu, dakle, ne samo poglavlja pregovora koji se na poduzetništvo i industrijsku politiku odnosi, nego i ono što čeka same poduzetnike kad uđemo u Europsku uniju, kako će moći aplicirati na fondove. I naravno, evo, današnja javna tribina, znači, od koje ćemo vidjeti današnje zaključke, što i kako vi mislite, kako je uopće i projekt proveden i što mislite da bismo trebali možda u raspravi razgovarati o tome kako nastaviti u smislu informiranja i obrazovanja. Obzirom da ulazimo u Europsku uniju, mislim da te aktivnosti treba još pojačati, a ne da treba stati s njima. U ovom projektu smo sudjelovali kao i svi partneri, definirane su nam bile aktivnosti, definirani su bili očekivani rezultati, tako da sad ne bi ponavljala ono što je kolegica Gabriela rekla, imali smo svi otprilike okvir u kojem se trebamo kretati i javne tribine i rasprave i organizacija kvizova i sve ono što smo i planirali projektom. Ono što bi ja istaknula, što smo organizirali jednu javnu raspravu kako bi saznali s kakvim resursima raspolažemo, dakle kakva su to iskustva onih koji su dobili EU projekte, kako to funkcionira u praksi. Imali smo okrugli stol ili javnu raspravu, prije bi to tako nazvala, gdje smo pozvali sva tri sektora, i javni, i civilni, i privatni sektor, da vidimo šta to znači kad se projekti dobiju, obzirom da smo nekako se svi bili fokusirali na edukacije kako pripremiti EU projekte u nekim našim dosadašnjim iskustvima, i što sve to treba naučiti da bi se dobio projekat. Međutim, kad projekat se dobije, tek onda nastanu problemi koje smo pokušali izdetektirati, izdefinirati i na kraju smo i poslali nekakav svoj komentar Ministarstvu europskih integracija i nastojali smo ukazati na sve one poteškoće s kojima smo se sretali. Što se tiče naše županije, znači partner je Vidra, Agencija za regionalni razvoj Virovitičko-podravske županije, te informativni centar Virovitica, koji je nastupio u obliku radio Virovitice i Virovitičkog lista. Vidra se zadužila da će pomoći u implementaciji projekta i kako projektnom partneru informativni centar Virovitica, tako i mi, da će organizirati javne tribine, EU kviz, otvorenu debatu, ali da će promovirati projekt na načinima koji nisu možda predviđeni u application formu kakvog smo prijavili. Informativni centar Virovitica se obavezao da će snimiti i reemitirati najmanje 12 EU mozaik emisija i više puta dnevno, 6 puta dnevno, mi kaže kolega, kroz start EU infoblokova. Smatramo da smo postigli određenu prepoznatljivost projekta, da smo obuhvatili relativno široki opseg ljudi, da smo nastupili na tri sajma, nastupili smo na Virexpo 2012, 2013 i na AgroArci, svugdje sa velikim brojem promotivnih materijala izrađenih kroz ovaj projekt, ali i sa infoštandom gdje su naše kolege, odnosno djelatnice i djelatnici odgovarali na pitanja znatiželjnih prolaznika. Bilo je organiziranje javne tribine, njih je bilo dvije tribine. Prva je bila poljoprivreda i ruralni razvoj, na kojoj je gostovao gospodin Tugomir Majdak iz Ministarstva poljoprivrede. On je prisutnima ukratko samo dao uvid što se očekuje, što očekuje hrvatske poljoprivrednike kad uđemo u Europsku uniju i koje sve projekte mogu aplicirati iz tih sredstava koje će biti dostupni. Sljedeća tribina koja je bila je strukturni fondovi prilika za poduzetnike, gdje je gostovala gospođa Marina Hodak. Ona je
S obzirom da po ulasku Hrvatske Europske unije, uniju bit će nam na raspolaganju strukturni fondovi koji će poduzetnici moći koristiti, a pošto su oni još uvijek poprilično zbunjeni što ih očekuje, ona je ukratko predstavila strukturne fondove, kako će to funkcionirati, način na koji će moći aplicirati projekte i sve što ih je na kraju zanimalo. Organizirali smo kviz o poznavanju Europske unije na kojoj su sudjelovale 4 srednje škole po 2 učenika iz 3. razreda. U prvom krugu je pobijedila srednja škola Gimnazija, nakon toga je određen finalni kviz gdje su se suprotstavili ostalim učenicima iz drugih županija i moram pohvaliti naše učenice iz Gimnazije što su pobijedile na finalnom kvizu i u suradnji sa Europskim domom naše učenice su otputovale u Zadar na jedno putovanje gdje je bio parlament mladih, jel tako, na koji su sudjelovali. Javna tribina koja je održana za građane, što to EU jest, a što nije, pitanja dvojbe i nade iz siječnja 2012. Rezultati pregovaračkih procesa u poglavljima 11 i 12 27. siječnja, a EU politike i strategije za mlade 7. svibnja. Javna tribina EU što jest, a što nije, Europski dom Slavonski Brod u suradnji s udrugom akademskih građana Akademiko, udrugom za demokratsko društvo UDD Zagreb i CTR-om Slavonski Brod organizirao je ovu javnu tribinu. Tema je dakle poznata, a gosti su bili Neven Šimac, Berto Šale, Avis Beneš i Petar Bašić. Tribina je održana u Slavonskom Brodu, dakle kao okrugli stol 19. siječnja 2012. godine. Sljedeća je bila dakle u Novoj Gradiški 27. siječnja, tema rezultati pregovaračkog procesa u poglavljima 11 i 12 i to u sklopu sajma poljoprivredno-poduzetničkih ideja. Tu su bili brojni gosti, među ostalim i poznati ministar Tihomir Jakovina, Darko Grivičić, Miroslav Božić, Žaklina Jurišić i tako dalje. Po otvorenju slijedila je javna tribina, prije rasprave održana su kraća predavanja o aktualnim temama. Tu su bile i mjere ruralnog razvoja, prezentacija projekta CrossStart, koncern Agrokor predstavio koncept ugovaranja svinjogojske, povrtlarske i proizvodnje mlijeka. Tribina je organizirana u okviru, rekao sam već, sajma poljoprivredno-poduzetničkih ideja, a prethodilo je pozdravljanje i službeno otvorenje manifestacije u Novogradiškom domu kulture. Ministar poljoprivrede Tihomir Jakovina službeno je i otvorio tu savjetodavno izložbenu manifestaciju. Tamo je bilo nazočno oko 200 sudionika, pretežito poljoprivrednika, poduzetnika, predstavnika ministarstva, komora, županijskih i gradskih vlasti te institucija. Zajedničkom koordinacijom tako je na području Slavonije organizirano više desetaka javnih tribina, okruglih stolova, kvizova i debata koji su građanima bili dostupni uživo, ali i putem medija, a svakodnevno su putem infoblokova pružani i odgovori na konkretna pitanja. Došli smo do toga da je danas ovdje evo završena konferencija ovog našeg projekta i evo ja bih se isto tako zahvalila svim suradnicima i na svim sastancima i dobrim idejama koje su imali i nadam se da ćemo u nekom narednom razdoblju isto tako kroz IPA Info i ostale programe imati mogućnost zajednički raditi. Ovo je samo pokazalo koliko smo zapravo spremni za to što nam dolazi, jer samo takvom međužupanijskom suradnjom ćemo moći ostvariti neki veći učinak na razvoj i ono što nam dolazi kroz velike fondove koji nam se otvaraju od 1.7.2013. godine. Da su polučeni rezultati uistinu dobri, potvrdio je i predstavnik delegacije Europske komisije Martin Mayer, koji se zahvalio na uloženom trudu te potaknuo na daljnji rad. A da nije sve ostalo na pukim protokolarnim riječima, možda najbolje svjedoči sljedeće. Posebnu zahvalnost također moramo izraziti delegaciji Europske unije u Republici Hrvatskoj, bez čije financijske potpore ne bismo mogli provesti ovaj projekt. Oni su nam osim financijske potpore osigurali i savjetodavni dio, omogućili da su nam koordinaciju provedbe projekta. Zahvaljujem posebice i našim vrijednim uvodničarima, gospodinu Hrvoju Špeharu i gospodinu Miljenku Turniškom, na uvodnim izlaganjima i doprinosu raspravi o Europskoj godini građanstva. Zahvaljujem vama na dolasku i interesu koji ste pokazali za sadržaje kroz starta i one pridodane koji se vezuju uz njih. Nadam se da će suradnja i ovo što smo napravili u okviru kroz starta biti zalogom evo istinu budućih
projekata, inicijativa, prijateljstava i iz pouzdanih izvora znam da je već iz kroz starta niklo nekoliko projekata koji su dobili naznaku da će dobiti vjerojatno i financijsku provedbu u narednim godinama. Ovom prigodom na konferenciji su održana i predavanja na teme, načini poticanja sudioničkog građanstva na lokalnoj, regionalnoj, nacionalnoj i europskoj razini, te Hrvatska alijansa za Europsku godinu građana. U nastavku donosimo tjedni pregled najznačajnijih zbivanja, slijedi rubrika 7 VTV dana. U hrvatskim školama počela je provedba programa pravilne prehrane i tjelesne aktivnosti u okviru nastave zdravstvenog odgoja, odnosno njegovog prvog modula Živjeti zdravo. Agencija za odgoj i obrazovanje prvi model zdravstvenog odgoja predstavila je u Osječkoj osnovnoj školi Antuna Mihanovića. Predstavnici Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta, Agencije za odgoj i obrazovanje te članovi povjerenstva za izradu kurikuluma zdravstvenog odgoja prvi modul, osim u Osijeku i Zagrebu, predstavili su i u Kopri, Krivnici, Kastvu i Splitu. Obnovljen, rekonstruiran i opremljen odjel patologije Vinkovačke bolnice može se svrstati uz bok patoloških odjela najsuvremenije opremljenih bolnica, a zahvaljujući decentraliziranim sredstvima. Patologija Vinkovačke bolnice izgrađena je po europskim standardima te u potpunosti ispunjava zahtjevne standarde prostora i opreme, čime će zadovoljiti pri budućoj akreditaciji i kategorizaciji bolnica. Ovako suvremeno uređen prostor odjel patologije dobio je nakon 21 godine. U okviru svog boravka u Hrvatskoj, voditeljica UN-ova programa za razvoj i bivša premijerka Novog Zelanda Helen Clark posjetila je i grad Vukovar. Susret s gradonačelnikom Željkom Sabom bio je u pratnji stalne predstavnice UNDP-a u Hrvatskoj Louise Minton. Obišli su radnički dom kao i jadicu čija je obnova i izgradnja financirana sredstvima Ujedinjenih naroda i Europske unije. Predmetom moguće buduće suradnje mogao bi biti projekt izgradnje zatvorene teniske dvorane. U Vinkovcima je upriličena prezentacija idejnog rješenja dogradnje zgrade osnovne škole Bartola Kašića u Vinkovačkom Novom Selu. Stara zgrada osnovne škole u prilično je lošem stanju. Izgrađena je tijekom Domovinskog rata, a s radom je započela 1992. godine. Riječ je o montažnoj zgradi kojoj je istekao rok upotrebe. Sada je u planu izgraditi potpuno novu zgradu. Afirmacija poduzetničkog duha u Vinkovcima i cijeloj Vukovarsko-srijemskoj županiji glavni je cilj tehnološkog parka. Nakon nužnih prilagodbi početkom prosinca prošle godine, park se smjestio u zgradi bivše osnovne škole Ivana Mažuranića, no samo privremeno. Naime, radi se na projektu izgradnje velikog tehnološkog parka koji će zadovoljiti uvjete puno više stanara i u kojemu bi bilo oko 30 do 40 tvrtki. Ministarstvo regionalnog razvoja i europskih fondova prihvatilo je projekt pa će se uskoro krenuti u izradu projektne dokumentacije za koje su sredstva u gradskom proračunu već osigurana. Izgradnjom prostranijeg tehnološkog centra uklonila bi se i posljednja prepreka za razvoj poduzetničkog inkubatora. Pod nazivom Kreiranje brenda u organizaciji Agencije za razvoj Vukovarsko-srijemske županije Hrast u Vinkovcima je održan seminar namijenjen budućim i sadašnjim poduzetnicima. Cilj seminara je razumijevanje smisla brandinga u obliku unapređenja poslovanja kroz upravljanje promocijom i brendom. S ovakvim načinom edukacije započelo se prošle godine i do sada je održano 4 seminara koja je pohađalo više od 100 polaznika. Simboličnim puštanjem u rad centralnog grijanja gradonačelnik Vinkovaca Mladen Karlić omogućio je županijskoj udruzi slijepih normalnije uvjete za život i rad. U posljednje 2 godine zgrada se grijala zastarjelim plinskim pećima, a ni njih nije bilo dovoljno za sve prostorije. Grad je u grijanje uložio oko 35.000 kuna. Krizna i recesijska 2012. za veliku većinu općina i gradova bila je teška, ipak lokalne vlasti u Andrijaševcima u svesrdnu pomoć stanovnika uspjele su ostvariti zacrtano. Stoga, s obzirom na nedostatak novca i globalnu krizu, Rokovcima i Andrijaševcima mogu ipak biti zadovoljni razvojem svoje općine. Proračunska sredstva dobro su utrošena, no napredak bi bio teško izvediv upravo bez samih mještana ova dva sela. 15 udruga koliko djeluje u općini Andrijaševci prilično su aktivne.
U suradnji s Vukovarsko-srijemskom županijom, ekosustavom i općinom Lovas Hrvatske te općinom Baška Topola i ESA klasterom sa srbijanske strane, općina Tovarnik provodi projekt REPRO, prekogranična razmjena projekata obnovljivih izvora energije, koji je financiran iz IPA programa. Cilj ovog programa je poboljšati znanje i stručnost jedinice lokalne samouprave s područja Srijema i Bačke, održavanjem sastanka između projektnih partnera i tvrtki koje nude rješenja za sustave javne LED rasvjete, taj cilj u potpunosti se i ispunjava. Više nego odlična suradnja turističke zajednice Vukovar i općine Bački Petrovac potvrđena je kroz projekt formiranje centra za unapređenje znanja u ruralnom turizmu. Projekt je realiziran u okviru IPA dva komponente prekogranične suradnje Hrvatska-Srbija 2007. do 2013. godina. Na završnoj konferenciji održanoj u Vukovaru prikazan je dokumentarni film nastao tijekom realizacije projekta. Ovogodišnja Noć muzeja otvorena je u Vukovaru. Za javnost je otvoren prvi dio stalnog postava u prizemlju dvorca Elc. Zbirke Gradskog muzeja Vukovar tijekom Domovinskog rata su uništene, a dio njih nakon okupacije završio je u Srbiji. Prije 12 godina zbirke su dijelom vraćene, no pravi povratak muzeja u Vukovar označen je otvaranjem stalnog postava. Ministrica kulture Andreja Zlatar Violić uručila je gradonačelniku Vukovara Željku Sabi zapisnik o primopredaji 8 obnovljenih kuća u povijesnoj jezgri grada Vukovara. Vukovarska povijesna jezgra uništena je u ratnim i poratnim godinama, a povratkom Vukovaraca započele su i pripreme za obnovu grada, čija je jezgra uvrštena na popis 100 najugroženijih spomeničkih lokaliteta na svijetu. Zapisnikom o primopredaji označen je završetak obnove 8 kuća u povijesnoj jezgri. Stigli smo do kraja dnevnika. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz Vinkovačku televiziju. Doviđenja.